Dragi učenici, nakon što smo završili sa objemom mnogouglova, nastavljamo sa razlomcima. Dakle, naslov današnje lekcije je Osnovni pojmovi o razlomcima. Da vidimo šta su to razlomci i zašta su nam oni potrebni u matematici. Ponekad dolazimo u situaciju da jedan kolač, na primjer, ne možemo podijeliti. Dakle, imamo samo jedan kolač koji ne možemo podijeliti na više osoba. Dakle, potrebno je da taj kolač podijelimo, znači, na njegove dijelove, da ga jednostavno isječemo. Kao što je ovdje slučaj. Ako imamo dva učenika ili dvoje djece kojima trebamo podijeliti kolače, onda ćemo mi ovaj kolač podijeliti na dva dijela tako da dobijemo dvije polovine. Dakle, obratite pažnju, ovo je taj razlomak. Znači, dvije polovine. Imamo brojilac, zatim razlomačku crtu i imenilac. I sada ove dvije polovine dijelimo ovoj djeci i dobijamo da je svako od djece dobilo po jednu polovinu. Dakle, i ovo su razlomci. Dakle, jedna polovina. A šta ovo znači? Ova razlomačka crta znači, ima isto značenje kao znak podijeljeno. To znači da jedan kolač dijelimo na dva jednaka dijela. To znači jedan podijeljeno sa dva. Dobro, da nastavimo dalje. Da vidimo kako je kada imamo tri učenika ili troje djece kojima trebamo podijeliti kolač. Mi ćemo ovaj kolač podijeliti na tri jednaka dijela. Dakle, imamo tri trećine. Tri trećine. Kada svima podijelimo, oni će dobiti po jednu trećinu. Dakle, svako od djece dobija po jednu trećinu. Dakle, i ovo je razlomak koji označava jedan dio od tri jednaka dijela koje su sastavni dio jedne cjeline. I još jedan primjer za četvoro djece. Dakle, kolač dijelimo na četiri jednaka dijela, to znači četiri četvrtine, a kada ga podijelimo, svako od djece će dobiti po jednu četvrtinu. Da vidimo zadatke iz matematike. Na slici vidimo hljeb koji je podijeljen na dva jednaka dijela. To znači da smo dobili sa lijeve strane jednu polovinu i sa desne strane još jednu polovinu. Dakle, to su dvije polovine, a svako od ovih polovina izražavamo na sljedeći način. Jedna polovina. To čitamo, jedna polovina. Tri od četiri jednaka dijela. Dakle, pošto smo ovaj sir presjekli na četiri jednaka dijela, a jedan smo iz njega izvukli, ostalo je samo tri jednaka dijela. To znači da su to tri četvrtine. Znači, pošto je sir presječen na četiri jednaka dijela, a jedan je izuzet, ovdje imamo samo jednu, dve, tri četvrtine. I ovaj dio koji smo uzeli od sira, to je samo jedna četvrtina. I to čitamo jedna četvrtina. Sada imamo jednu malu vježbu i ja se nadam da ćete vi ovu vježbu veoma brzo uraditi. Vjerovatno imate pri sebi bojice. I da vidimo šta se od nas traži. Kružić ispod slike, znači ispod svake slike imamo po jedan kružić, koji obilježava polovinu, dakle u onim slikama gdje imamo jednu polovinu, trebamo kružić obojiti žutom, dok kružić ispod slike koja obilježava četvrtinu ili jedna četvrtina obojimo plavo. Pa da vidimo. Dakle, ovdje vidimo da je ovaj kvadrat podijeljen na koliko jednakih dijela? Na dva. To znači da je to jedna polovina i bojimo žutom bojom. Zatim imamo, na koliko je ovaj kvadrat podijeljen? Na 1, 2, 3, 4 jednaka dijela. To znači da je ovo obojena jedna četvrtina. A za četvrtinu se od nas traži da obojimo plavo. Zatim ovdje također imamo jednu četvrtinu jer je krug podijeljen na 4 jednaka dijela, a uzeto je samo jedan dio od njega. To je opet plavom bojom jer je četvrtina.
i na kraju imamo krug koji je podijeljen na dva jednaka dijela i ovo obojeno žutom je jedna polovina. Zatim imate zadatke koje ćete vi samostalno uraditi. Dakle, imamo treći i četvrti zadatak. U trećem zadatku kaže obojimo polovine ili jednu polovinu slika. Dakle, ja ću vam samo pokazati na primjeru. Dakle, jednu polovinu slike obojimo, a u donjem primjeru trebamo obojiti samo jednu četvrtinu slika. I ako dobro uradite, to bi trebalo da izgleda ovako. Dakle, ovo su četvrtine. Dalje. U prvom ovom slučaju je obojena jedna polovina figure. Dakle, to je jedna polovina. U drugom slučaju je obojena jedna četvrtina figure. Jedna četvrtina. I u trećem slučaju je obojena jedna desetina. Vidite, ovaj pravogonik je podijeljen na 10 jednakih dijelova, a obojen je samo jedan njegov dio, to znači da je to jedna desetina. Jedna polovina, jedna četvrtina i jedna desetina se nazivaju razlomci. Dakle, mi na taj način zapisujemo dijelove koji su manji od jedne cjeline. Idemo na šesti zadatak. Pravougaonik je podijeljen na 9 jednakih dijelova. Kao što vidite, ovim isprekidanim linijama je pravougaonik podijeljen na 9 jednakih dijelova. Imamo jedan dio koji je obojen žutom bojom i da vidimo koliko je to. Dakle, žutom bojom je obojeno 1, 2, 3, 4. A pošto je pravougaonik podijeljen na 9 jednakih dijelova, to će biti 4 devetine. Dakle, 4 devetine. A zelenom bojom, ovo preostalo ovamo, je obojeno još 1, 2, 3, 4, 5 devetina. Dakle, od jedne cjeline 9 devetina imamo žutom bojom 4 devetina i zelenom bojom 5 devetina. Da sada još jednom objasnimo koji su sve ovi članovi kod razlomka. Imamo sa gornje strane brojilac razlomka i on određuje koliko je jednakih dijelova uzeto od cjeline. Dakle, u ovom slučaju uzeto je 4 jednaka dijela. Zatim imamo razlomačku crtu i za nju smo rekli da je ona isto kao znak podeljenja. I imamo imenilac razlomka, on imenuje na koliko je jednakih dijelova podijeljena cjelina. Rekli smo da je podijeljena na 9 jednakih dijelova. Evo, imamo ovdje, to su devetine. Dakle, čitamo 4 devetina. E sada, za domaći zadatak imate da uradite 7. i 8. zadatak na strani 152. Na osnovu primjera koje smo do sada odradili, bit će vam veoma lako da to završite. Ukoliko ne, potražite pomoć svojih roditelja, svojih učitelja i ostali, na kraju krajeva obratite se i nama, mi ćemo vam pomoći. Obojimo onoliko dijelova slike koliko određuje razlomak ispred nje. Dakle, kao što smo u prethodnim primjerima imali, i izrazimo razlomkom obojene dijelove slike. Toliko, draga djeco, hvala vam na pažnji i budite strpljivi.